Dobar vam dan. Gledate vijesti Osječke televizije. Nakon što je Skupština Osječko-baranjske županije usvojila rebalans županijskog proračuna, isto je dan kasnije s onim gradskim učinilo Gradsko vijeće grada Osijeka. Proračun veći za više od 13 milijuna eura na razini gotovo 142 milijuna, usvojen je sa 17 glasova za i 13 protiv. Najviše dodatnih sredstava tiče se GPP-a, znatnog poskupljenja radova na obnovi tramvajske infrastrukture, za što je odobreno dodatnih 3,5 milijuna eura te povećanje subvencije GPP-u za 660 tisuća eura zbog skorog potpunog prelaska s tramvajskog na autobusni javni prijevoz. Aktualni sat obilježila je tema porezne reforme koju gradonačelnik pozdravlja i najavljuje kako grad uslijed ukidanja prireza neće maksimalno podići stopu poreza na dohodak, pa će Osječani osjetiti porast plaća. Također poručuje kako su svi cestovni radovi unutar rokova, a podvožnjak na Čepinskoj bit će otvoren znatno prije roka koji je na kraju godine. I ove godine 50 najboljih osječkih maturanata dobit će od grada besplatan vozački ispit. Povodom 48. akademske godine Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera i 316 godina visokog školstva u Osijeku održana je svečana sjednica Senata. Istaknuto je kako su u posljednje tri godine utemeljena tri nova fakulteta, Kineziološki fakultet, Fakultet primijenjene matematike i informatike te Fakultet ruralnog razvoja i turizma u Požegi. Sveučilište trenutno broji 2234 djelatnika i 16202 studenta. Pokrenuti su i novi studijski program i edukacijske rehabilitacije. Od nove akademske godine kreće i studij farmacije, a u planu je i studij logopedije. Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera posljednjih je godina potvrdilo i svoju poziciju u svjetskoj znanstvenoj zajednici, što dokazuje 488 znanstveno-istraživačkih projekata te 206 projekata sa gospodarstvom i jedinicama lokalne samouprave, vrijednih više od 30 milijuna eura. 8 godina nakon što je općina Vuka preuzela objekt kojeg su počeli graditi lovci te ga prenamijenila u društveni dom, danas je svečano otvoren i predan na korištenje udrugama i mještanima. U dovršetak izgradnje i uređenje zgrade općina je uložila približno 2 milijuna kuna, od kojih je trećinu osigurala Osječko-baranjska županija, a 70 tisuća Ministarstvo graditeljstva. Zgrada se sastoji od velike sale u kojoj može stati 200-tinjak osoba, kuhinje te nekoliko ureda. Sada je na redu izgradnja parkinga za 90-tak automobila, što je osigurano milijun kuna plus PDV, te uz njega i nadstrešnica vrijedna 250 tisuća kuna. I ove godine osječki maturanti kvadriljom su se oprostili od srednjoškolskih klupa. Zbog radova u Županijskoj ulici oko 1500 maturanta plesalo je na trgu Ante Starčevića. Stvorilo je to jedinstvenu sliku što je zabilježeno milenijskom fotografijom. Posebna poruka koju ove godine odašilju maturanti je ljubav, te su zbog toga tijelima ispisali englesku riječ love. Ovaj projekt u Osijeku je počeo 2005. godine, a osim grada na Dravu u isto vrijeme maturanti su plesali još pet gradova u našoj županiji, Belom Manastiru, Valpovu, Donjem Miholjcu, Našicama i Đakovu. Nakon plesa, zabavni program za osječke maturante nastavio se na lijevoj obali Drave. Nogometaši Osijeka u subotu u 19 sati dočekuju Rijeku u 36. kolu HNL-a u posljednjoj utakmici koju će odigrati na stadionu Gradski vrt. Trener Stjepan Tomas fokus ipak drži na Travnjaku i težnji da se sezona zaključi pobjedom. Naš plan je bio izboriti Europu, ali igračima sam ponavljao da je glavni cilj osvojiti treće mjesto. Napravit ćemo sve da u ovoj posebnoj utakmici, a imam čast da vodim momčad u posljednjoj utakmici na Gradskom vrtu, razveselimo navijače i dokopamo se trećeg mjesta, rekao je Stjepan Tomas. Iako bijele plave i podo ostavlja na trećem mjestu, Tomas je poslao jasnu poruku da ga zanima samo pobjeda. Iz kuta slačionica utakmicu je najavio veznjak Darko Neašmić. Nema ljepše utakmice na kraju sezone od ovakve kada se boriš za nešto, mi konkretno za treće mjesto. Naravno, nadamo se pobjedi i oproštaj od Gradskog vrta s 3 boda. Mi smo profesionalci, nama je svaka priprema za utakmicu ista, svaka je važna, tako ćemo se i pripremiti za Rijeku, rekao je Neašmić koji je u Šibeniku u prošlom kolu u utakmici kojom je osiguran izlazak u Europu postigao svoj četvrti pogodak za bijelo-plave. Vikend počinje pretežno sunčanim i toplim vremenom. U Slavoniji, Baranji te na krajnjem jugu oblaka će biti više nego u ostatku zemlje, a popodne je mogući jači razvoj na oblake praćen lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U unutrašnjosti zemlje puhaće slabi umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj između 10 i 15, a najviše dnevne unutrašnjosti zemlje od 20 do 24 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima, mi smo s vama ponovno u Dnevniku u 18 sati. Do tada lijep pozdrav.